Svake godine Varaždinska županija izdvaja između milijun i milijun i pol kuna za stipendije namijenjene učenicima i studentima, potvrđujući tako da joj je obrazovanje itekako važno. Svake godine uvodimo i neke nove kriterije. Na inicijativu Savjeta mladih recimo smo uveli dodatno bodovanje za volontiranje. Od iduće godine ćemo staviti još prohodniji sustav u elektronički oblik. Isto tako uveli smo novitete u stipendiranju učenika. Vi znate da smo u velikom procesu stvaranja regionalnih centara kompetentnosti. Jako nam je važno da ponovo, s obzirom da je jedan od tih arboretum OPEK-a, ponovo da osvježimo interes za poljoprivredna zanimanja. Svi učenici koji upisuju škole sa poljoprivrednim, dakle i Arboretum, ali i srednja škola u Ludbreg će biti stipendirani. Ove godine njih 39 po 300 kuna. I dok učenici dobivaju 300 kuna, studenti dobivaju 700 kuna na mjesec tijekom cijele kalendarske godine. Što im znači ova pomoć? Pa dosta, zato kad moram plaćati kartu za prijevoza, pa onda mojima i tak, dosta znači. Pa relativno puno, olakšava mi da roditeljima olakšam što mi plaćaju stan, također mi je poticaj da dalje nastavim biti izvrsna. Na što sve studenti troše novac? Pa stan, hrana, izlasci, ima za skripte. Ove godine je za županijske stipendije bilo manje zanimanje nego inače, jer se stipendije dobivaju po raznim osnovama. Osim što postoje državne stipendije, u stipendiranje su se intenzivnije uključile općine i gradovi.